Predsjednik Zaveza Srba iz regiona Miodrag Linta o ocijenio je da nacat urbanističkog plana na kantona Sarajevo u kojem se zemlja živi srpskih vlasnika proglašava zelenom površinom, a predstavlja nastavak njenog beskrupuloznog otimanja. Linta istakao da je jasno da je cilj vlasti u federalnom Sarajevo da se urbanističkim planom na podmukao način otme srpska zemlja i koristi za parkove, zone, rekreacije, memorijale, mezarja i izgradnju novih naselja. U tom slučaju Srbi ne mogu svoju zemlju da prodaju ili na njoj nešto da grade ili je koriste u druge svrhe, upozorio je Linta u pisanoj izjavi. On je naveo da je javna rasprava u nacrtu urbanističkog plana kantona Sarajeva za period od 2016. do 2036. godine, koja je održana početkom aprila, samo potvrdila brojne probleme Srba, jer im se na beskrupulozan način otima imovina bez ikakve nadoknade. Nema garancije da će to jednog dana platiti po ekonomskim cijenama, a pored toga na javnoj raspravi u Vogošći Srbima je otvoreno poručeno da svoju zemlju mogu ponijeti na cipelama. U pitanju je jasna srbomrzačka poruka, istakao i Linta. On je napomenuo da lokalne samouprave svake godine donose nove prostorne urbanističke regulacione planove radi otimanja srpske zemlje širom Federacije BiH. Čitav proces se odvija daleko od očiju javnosti jer u najvećem broju lokalnih samouprava u Federaciji BiH nema srpskih predstavnika u organima vlasti. Strateški cilj je uništavanje i legalizacija pljačke srpske imovine kako bi se zatrli tragovi više postojanja Srba na području Federacije BiH, rekao je Linda. Prema njegovim riječima jedini način da se sačuva srpska zemlja i druga imovina jeste da Srbija pruži aktivnu i organizovanu pomoć i podršku oštećenim Srbima. Linta smatra da Srbija treba da osnuje kancelariju za Srbe u regionu koja bi imala pravne službe za Hrvatsko i BiH, stručne i odgovorne ljude i ozbiljan budžet.